Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Pitanje je šta je grijeh. Grijeh je kada čovjek ide suprotno protiv prirodni zakoni ili suprotno Božje zakoni, onda slijedi posljedica dijela čovjeka i ta je posljedica kada se pogodi, onda se to pokazuje kao kazna i taj čin od čovjeka postane grijeh kada on ide suprotno Božje zakoni. Naprimjer, ako čovjek je gladan, on mora da jede da bi smirio. Ako je jedan, on mora da pije nešto i to je prirodni zakon. Moguće je da jedan čovjek kaže ja ne vjerujem u tome. Možda on kaže, ali on ne može da promijeni posljedice. I kada čovjek, na primjer, ako je gladan, ne jede, onda on će patiti i to je kazna za njega i to je grijeh ako to radi. Ali kada bi on pojeo, onda bi on smirio. Isto, na primjer, ako čovjek kaže ja ću skočiti od 5. sprat i ja ne vjerujem da nešto bude, može da on skoči. Ali posljedice će pokazati da je on otišao suprotno Božje zakoni i to je taj grijeh. I taj grijeh moguće je da su mali i veliki i naša slabost kada čovjek postane lijen, nešto ne radi, ali mi pogrešimo neke sitne stvari, pravimo greške, onda patimo. Čovjek, na primjer, šeta, ne pazi, udari glava ili udari noga, onda ima bolkove i to je patnija i to isto je grijeh, pošto čovjek nije pazio, nije koristio oči i nije išao prema prirodnim putovima. I onda to postane grijeh i svaki čovjek, da li to vjeruje Boga ili ne vjeruje, on ne može da promijeni Božje zakoni, ovi prirodni zakoni. Prirodni zakoni završi svoje posljedice. Da li neko kaže da ja ne vjerujemo u onome, opet on mora da slijedi prema tome da bi dobio korist. Ako ide suprotno, onda dobi to posljedica, kazna. Kazna nije nešto vanjski stvar. Kazna, časni Kur'an kaže, čovjek sam pravi za sebe kazna. Allah je milostiv. Allah ne kazni. Allah kaže, moje milost obuhvata sve stvari. I čovjek kada ide suprotno Božje zakoni, onda posljedice njega pogodi i to je za njega kazna i to možemo na druge riječima da kažemo kao grije. Ako uzimamo primjer za šerijatski zakoni i čovjek ako ne slijedi šerijatski zakoni, opet on ima posljedice za svog dijela. Na primjer, šerijat kaže, Božji zakon kaže, ne smije da lažeš. Ako čovjek laže, onda u društvu ljudi bi rekli on je lažovac, on samo laže. I to je kazna za njega. Ako čovjek vara ljudi i šerijat kaže, Božji zakon kaže, nemoj da varaš ljudi. I ako on vara ljudi, onda ljudi bi rekli ovo je varalica, on je takav i to je kazna za njega. I ako šta god čovjek radi suprotno, onda ima posljedice, suprotno prirodni zakoni ili suprotno Božje zakoni i onda slijedi posljedice i te posljedice donesu šteta za čovjek i onda šteta je zbog njegova dijela, zbog njegov čin i to je za njega kazna. To je za kratki crtama, kratkim riječima je šta je grijeh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.